Evo, dragi učenici, dobar vam večer ili dobro jutro, dobar dan, ovisi u kojem dobu dana ćete pogledati ovo današnje predavanje. Nadam se da ste dobro, to je trenutno najvažnije i što je još isto važno, nadam se da će vam se i ovo današnje predavanje svidjeti. Danas će biti riječi o velikim geografskim otkrićima. Što zapravo jesu velika geografska otkrića? Pa to su vam otkrića dijelova kopna koji postoje na kugli zemaljskoj, a ne nalaze se na ovoj tu karti. Brojni su istraživači sudjelovali u tim velikim geografskim otkrićima, brojni istraživači su otkrili te do tada neotkrivene dijelove različitih kontinenata, međutim mi ćemo se koncentrirati na 3 najvažnija. To su dakle Kristofor Kolumbo i njegovo putovanje kako je prikazano ovom tu animacijom, zatim putovanje Vasca da Game koje je prikazano ovom tu animacijom i putovanje Fernanda Magellana koje je prikazano ovom tu animacijom. Evo, pričekat ćemo da Magellan dovrši svoje putovanje pa da možemo nastaviti predavanje. Ono što će biti vaš zadatak bit će, dakle, primjenjujući dosadašnje znanja iz geografije, analizirat ćete kartu koja pokazuje tadašnji poznati svijet Europljana, kategorizirat ćete uzroke i preduvjete zbog kojih su velika geografska otkrića bila moguća. Uz pomoć udžbenika opisat ćete putovanja Kristofora Kolumba, Vasca da Game i Fernanda Magellana, te obrazložiti njihovu važnost. Iščitat ćete iz teksta pozitivne i negativne posljedice velikih geografskih otkrića i analizirati 2 povijesna izvora koje opisuju kontakt između američkih domorodaca i Europljana. Skrenut ću opet pozornost na ovu kartu koja je bila na početku, jer to će biti vaš prvi zadatak. Dakle, morat ćete prepoznati koji kontinenti i oceani su prikazani na ovoj karti. Zatim, drugi vaš zadatak će biti koji kontinenti su jednim dijelom ili u potpunosti bili poznati Europljanima. Naravno, odgovor na ovo pitanje daćete koristeći se legendom. Treći zadatak će biti također vezan za ovu kartu, a to je zašto je unutrašnjost Afrike te područja označena na ovoj karti slovima A i B bila nepoznata Europljanima. Zatim uzroci i preduvjeti, dakle koji je to politički događaj zapravo natjerao Europljane da krenu u ta velika geografska otkrića, u istraživanja. Dakle, radili se o nekakvoj bitki, možda pojavi neke nove države koja će utjecati na povijesna zbivanja. Zatim znanost, koja su to znanja pod utjecajem humanizma zapravo omogućila velika geografska otkrića. I treće su izumi. Koji su to izumi omogućili velika geografska otkrića. Sada dobar dio ovog videa ću vam ja pričati neke zanimljivosti vezane za sva ta putovanja, pa opustite se i uživajte. Ovo je priča o Kristoforu Kolumbu, ovo je karta iz 1491. godine koja je nekako motivirala Kolumba da krene na svoje putovanje. Naime, ono što je Kolumbo tražio jest taj zapadni put prema Indiji. Dakle, Indija se na ovoj karti nalazi ovdje. I kao što vidite ovdje je Atlantski ocean koji se nalazi na krajnjem zapadu, vidite da je zapravo prikazan jako netočno, jako maleno. Eto kako vam se jedan veliki povijesni događaj zapravo dogodio iz pogreške. Da Kolumbo recimo nije smatrao da je Atlantski ocean stvarno tako malen, možda se nikad ne bi otisnuo na putovanje, pa eto i mi možemo naučiti nešto iz toga, da eto i u životu iz pogreške se uvijek može dogoditi nešto dobro, tako da nije loše kad i malo pogriješiti u životu. Naravno, kako je moguće zapravo ići prema istoku ako idete prema zapadu, pa pogađate, to je moguće, dakle, ako je zemlja okrugla, što su zapravo i tadašnji Europljani to znali. Postavilo se pitanje, naravno, ko će platiti ekspediciju, treba platiti brodove, treba platiti hranu, treba platiti mornare, treba platiti vodu. Ne može se to sve dobiti besplatno, 2 kandidata su se javila, prvi je bio Ivan II, on je bio portugalski kralj, prikazan vama tu lijevo, te Izabela Kastiljska, španjolska kraljica, prikazana ovdje desno. Kolumbo se prvo obratio portugalskom kralju, obećavajući njemu zapravo velika bogatstva koja će otkriti zapravo kada on dođe do Indije. Pitao je zapravo kralja hoće li mu financirati ekspediciju. Kralj ga je odbio, onda se Kolumbo obratio drugom kandidatu, odnosno u slučaju kandidatkinji, a to je
španjolskoj kraljici koja ga je isto odbila. Međutim, Kolumbo je bio uporan, ali bila je uporna i Izabela Kastilska koja ga je odbila. I tek zapravo 6 godina kasnije, nakon prve Kolumbove zamolbe, zapravo je Izabela Kastilska odlučila financirati njegovu ekspediciju. Krenuli su sad 3 broda, evo tu sam prikazani, Santa Maria, Pinta i Niña. Ekspedicija je krenula 3. kolovoza 1492. godine i ovdje vam je navedeno da je Santa Maria imala nosivost od 100 tona, a Pinta i Niña 50, odnosno 40 tona. Posade su brojile po 52 osobe na Santa Maria te 18 na Pinti i Niñi. Eto, prvo mjesto na kojem su oni stali bilo je Kanarsko otočje. Dakle, ekspedicija je kasnije krenula s Kanarskog otočja i 11. studenog 1492. godine, nakon što ekspedicija duga 33 dana nije vidjela kopna, došli su zapravo na prvo kopno koje se nalazi na američkom kontinentu. Radi se o otoku koji je Kolumbo nazvao San Salvador, da se nalazi u području države Bahami. Zanimljivo je pročitati isječak iz Kolumbovog dnevnika kako on opisuje taj prvi kontakt. Ljudi su goli, muškarci i žene, nemaju ni željeza, ni čelika, ni oružja. Tako su bezazleni i darežljivi u svemu što posjeduju, da nitko to nije vidio, ne bi mogao povjerovati. Vjerojatno je na temelju ovakvog opisa su nastali ovakvi prikazi koji prikazuju zapravo taj susret Europljana i kako ih je Kolumbo nazvao Indijanaca. Kolumbo je dočekan zapravo kao nekad rimski vojskovođa, dakle triumfalno, jel? Međutim, sam Kolumbo nije bio zadovoljan. On je zapravo htio pronaći zapadni put do Indije i na tom svom drugom putovanju angažirao je osobu koju, naravno, vjerojatno ne znate ime, ali ako pogledate što piše ovdje gore iznad ove slike, piše Americus Vespucci, odnosno Amerigo Vespucci. On isto bio Talijan kao i Kolumbo i on je bio trgovac koji se bavio nabavkom namirnica, a naravno to je nešto što je jako potrebno na takvim ekspedicijama. I sam Amerigo Vespucci je bio također istraživač i on je nekako predosjetio da je Kolumbo zapravo otkrio novi kontinent i on je poticao brojne rasprave između tadašnjih geografa, kartografa i tako dalje. A ova karta nam je važna. Zašto? Zbog jedne riječi koja piše na tom novom kontinentu koji je crtan na ovoj karti. Nalazi se ovdje, na idućem slajdu ću vam zamirati i ako možete vidjeti ovdje piše Amerika. Dakle, po njemu, po Amerigu Vespucciju zapravo je i Sjeverna i Južna Amerika su dobile svoj naziv. Što se tiče Vasca da Game, njegova ekspedicija je bila 4 broda, svaki nosio 120 tona i ukupno je bilo 180 ljudi. Novi problem koji se javio kod te ekspedicije, odnosno općenito jedan problem koji se javio u tim pomorskim ekspedicijama je bolest koja se zove skorbut, pa eto oni koji su možda malo slabijeg želuca možda da ne pogledaju ovaj prikaz, ali to je bolest od koje su patili mornari, jel? I kao što vidite simptomi te bolesti su sljedeći, dakle imate ovako oštećene desni, jel? Kao što je ovdje prikazano, i imate razni plikovi vam se pojavljuju na različitim dijelovima tijela. Samo malo. Evo, ovo što imam ovdje jest zelje. Sad, zašto imam ovdje zelje? Pa nije bez razloga, zato što su na ekspediciji Jamesa Cooka, James Cook je zapravo otkrio da tu bolest nisu imali oni koji su često jeli zelje. I na kraju je znanost kasnije saznao da se ta bolest zapravo dobije, nju izaziva manjak vitamina C. Dakle, eto, draga djeco, jako je važno jest voće i povrće koji ima puno vitamina. Naravno, ovu bolest se zapravo dobije jedino ako u jako dugom periodu ne unosite vitamina u svoje tijelo, jel? Ali eto, još jedna važnost zdrave prehrane je ovdje istaknuta. Malo Fernando Magellanu, on je bio Portugalac, plemičkog porijekla, iskusan i u moreplovstvu, iskusan i u ratovanju, došao je s idejom da želi ploviti svijet i da ga ništa o tome neće zaustaviti. Naravno, povijest je ponovila, obratio se portugalskom kralju, naravno koji mu je odbio financiranje ekspedicije, pa se opet povijest ponovila i odlučio se obratiti španjolskom kralju Karlu V. Karlo V je bio, ne biste vjerovali, iz dinastije Habsburg, dakle dinastije koja će vladati i Hrvatskom, dakle skoro 400 godina.
I ovdje vam je prikazano zelenom bojom, dakle, teritorij kojim su Habsburgovci vladali. Naravno, ako se sjećate na koji način se može osvojiti teritorij u srednjem i novom vijeku, na dva načina, jedan je ratom, a drugi je ženidbenim vezama, pa Habsburgovci su jako dobro znali oženiti svoje sinove i eto, oni su, Karlo V se proglasio vladarem carstva u kojem sunce nikad ne zalazi. I on je financirao Magellanovu ekspediciju, koja je krenula u rujnu 1519. Ukupno 280 ljudi u 5 brodova. Jedini od 5 brodova koji se vratio bio je brod Victoria. Prvo neko veće stanje koje su imali bilo je u ušću rijeke La Plate, danas je to u Južnoj Americi. Naravno, Magellan, on imao jedan isto problem koji se često u tim ekspedicijama, to su pobune mornara. Neki mornari su ga htjeli zapravo srušiti sa čela te ekspedicije. A prekretnica se dogodila 21. listopada 1520. godine kada ekspedicija prelazi u, kako je to u brodskim dnevnicima navedemo, u Mare Pacifico ili Mirno more. Pogađate Mare Pacifico, Pacifički ocean, Tihi ocean. Znači Pacifico znači tiho, mirno, jel? Budući da kroz ovaj tjesnac ti mornari su prolazili pa otprilike 20 do 30 dana. Gdje se taj tjesnac nalazi? Evo na krajnjem jugu Južne Amerike. Naravno, to ne znači da su tu svi problemi naših moreplovaca završili, dapače, putovali su jako dugo i zapravo ukupno 106 dana ekspedicija nije vidjela kopno. Dakle, zamislite tu situaciju da vi 106 dana ne vidite kopno. Evo recimo zapis iz dnevnika mornara Pigafetta. Hranili smo se starim dvopekom koji se već pretvorio prah i mrvice. Pili smo vodu koja je bila žuta i smrdljiva. Jeli smo drvenu piljevinu i štakore. Dakle, evo, vidimo da ta putovanja bila, možemo vidjeti iz ovog primjera s kojim to problemom su se mučili mornari tako u tom srednjem vijeku, odnosno već u prelazu u novi vijek. 27. travnja 1521. godine Magellan umire na Filipinima u sukobu s domorocima, te će na čelu ekspedicije biti njegov zamjenik Juan Sebastian Elcano i on će na kraju to putovanje oko svijeta privesti kraju. Vratit će se u Sevilju, u Španjolsku luku, ukupno 18 mornara od njih 280 koliko je krenulo. Magellanova sudbina je bila dosta tužna, ubijen je na vrhuncu moći. Elcano, dakle taj njegov zamjenik, je nekako pokupio svu slavu, barem u to doba kad se vratio. Magellanov sin je umro tijekom poroda, dakle dosta tužna sudbina. A isto tako i žena Magellanova je umrla čim je primjela vijest o smrti Fernanda Magellana. Međutim, nije sve tako crno. Magellanu je na kraju ipak je priznata ta njegova ekspedicija, sve što je napravio, a s obzirom da je, eto, u brodskim dnevnicama piše da su oni kad su prošli Magellanov prolaz, dakle onaj krajnji prolaz na krajnjem jugu Južne Amerike i ušli u Mare Pacifico, dakle taj naziv je ostao uvriježen za najveću vodenu površinu na kugli zemaljskoj, dakle za Tihi ocean, odnosno Pacifički ocean. Iako mi znamo zapravo, eto, i iz geografije, to baš i nije miran ocean, naravno zbog Pacifičkog vatrenog prstena, jel? Dakle, to je područje, ovo tu područje na kojem se događaju brojni, zapravo najjači potresi na kugli zemaljskoj. Vaš peti zadatak će biti da za svakog ovih istraživača, dakle Vasco da Gama, Cristoforo Colombo i Fernando Magellan, izvojite iz udžbenika važnost njihovog putovanja. Pod važnost mislim na to, dakle, do kuda su oni došli, te što su oni svojim putovanjem dokazali. Dakle, to pod time se misli kad se kaže na važnost putovanja. Sad malo zanimljivo što tim kontaktima između Europljana i američkih domorodaca, to su Azteki, Maje i Inke. Azteki su bili poznati kao dosta ratnički narod i koji su, eto ovako, dosta nama danas maštovito su se odjevali i oblačili njihovi vojnici. Kao što možete primijetiti, njihovi gradovi su isto bili zanimljive arhitekture, dominiraju ovakve stepenaste piramide i često se zapravo putovalo ovakvim kanuima koji, dakle, plove ovim kanalima. Na taj način su zapravo oni međusobno putovali unutar grada. Gdje se oni nalaze? Dakle, evo, je područje današnje države Meksiko. Poznavali su pismo koje je bilo slikovno, kao recimo hieroglifi, i imali su i svoj kalendar. Ono što je zanimljivo da Azteki nisu poznavali nešto što su
euroazijske civilizacije poznavale pa čak u recimo kotač koji je 3500. prije Krista se pretpostavlja da se čovjek njime koristi, a željezo oko 1000. godine prije Krista, jel? Dakle, Azteki to nisu poznavali, jel? Pa eto, mali Azteki se nisu mogli voziti ovakvim kolicima. Što se tiče religije, naravno da je ona u tim starim civilizacijama imala važnu ulogu. Vrhovni bog Azteka bio bog sunca i rata Huitzilopochtli. I sad tu dolazimo do jedne ovako dosta zanimljivog aspekta religije kod Azteka, a to je brojna žrtvovanja. Dakle, oni su smatrali da ako se neće proljevati krv, pogotovo krv neprijatelja, da onda da će se sunce ugasiti, a prema drugom vjerovanju majka zemlja je zapravo da bi bila plodna trebala je piti ljudsku krv. Pa eto, zbog toga su zapravo Azteki, zbog tog njihovog vjerovanja su žrtvovali brojne ljude, najčešće u ratovima su češće zapravo zarobljavali protivnike kako bi ih kasnije žrtvovali. I evo recimo malo ovako jedan prikaz kako otprilike su ti gradovi izgledali. Maje, isto jedna zanimljiva kultura, ovdje je prikazan dakle, njihov najpoznatiji lokalitet Chichen Itza, isto sa ovim stepeničastim piramidama. Kad govorimo o zanimljivim bogovima, tako su i Maje imale boga Hunahpua koji je bio majanski bog kukuruza, jel? Ako sjetimo, Rimljani su imali boga i božicu kanalizacije, jel? Tako da, eto, zanimljive su te dosta maštovite te stare civilizacije. Evo usporedbi isto karta gdje to Maje žive u odnosu na Azteke, dakle južnije, danas su to otprilike države Honduras, Salvador, Belize i tako dalje. I krajnji jug Meksika, pogotovo recimo na ovom poluotoku Yucatanu, koji se ovdje nalazi, tu su isto najpoznatiji majanski lokaliteti. I naravno tu dolazimo do priče o kakao, odnosno to je naravno iz aztečkog, naziv kakao dolazi, jel? Naziv naravno za tu prah koji nastaje od kakaoca, dakle tu ploda, jel? Inače, oni su spravljali i piće od tog praha, ali to je piće zapravo bilo gorko, nije danas je slatko zbog dodavanja šećera, međutim, kad radite napitak od kakaa, on je zapravo gorak. Pa su Azteki, da bi smanjili tu gorčinu, stavili su recimo ljute čili papričice, a kao što vidite ovdje piše, taj napitak su Maje nazivali šokolatl, što zapravo znači gorka voda i od tud vam, eto, naziv čokolada, pa u to ime, evo, ja ću se malo počastiti. Naravno, i na brojnim prikazima smatrano je pićem darom bogova, jel, ta čokolada, tako da je ona imala isto tako jako važnu ulogu u religijama Maja i Azteka. Ne samo to, nego Azteki su početkom 15. stoljeća i osvojili Maje, a Maje su morale porez plaćati u obliku kakavca. S obzirom da kakavac raste na drvetu, jel, znači u Majama i Aztekima je doslovce novac rastao na drvetu. Jel. Treći narod Inke je područje Južne Amerike, ovdje država Ekvador, Peru, Čile i dijelovi Argentine. Ono što je zanimljivo, kad pogledate recimo Atlas, vidite da su oni žive na prostoru Anda, dakle mladih ulančanih planina. Nevjerojatno kako su se oni snašli u tom vrlo nezahvalnom podneblju. Gradili su ovakve terasaste farme i uspjeli su na takvim strmim padinama uzgajati poljoprivredne kulture. A ovdje vam je prikazano recimo i ta njihova cestovna mreža koja je na temelju koje je današnja cestovna mreža ovih južnoameričkih država je nastala. Poznate po graditeljstvu, naravno najpoznatiji lokalitet Machu Picchu 2350 metara. I recimo kad pogledate ove zidine, dakle vidite da one nemaju žbuku, dakle nemaju nekakav vezivni materijal, ili kao nekako ljepilo mi bismo rekli. Nego vidite da su ovako ovo kirurški točno isklesano kamenje, koje se slagalo jedno na drugo kao nekakve Lego kockice i bilo je zapravo jako čvrsto. Njihova prijestolnica Cusco, odnosno jezgra tog grada izgrađena je u obliku pume, tako da možemo vidjeti nevjerojatno osjećaj za prostor koji su te civilizacije imali. Inke su sebe smatrali djecom boga sunca, dakle Inti je bio vrhovni bog sunca u njihovoj mitologiji. Imaju da je to civilizacija koja nije poznavala novac, a ovo tu što vam je prikazano je pismo. Pismo koje se zove Kipu, isto je nastalo kao i prva pisma, dakle za potrebe
zapisivanja viškova poljoprivrednih proizvoda u svrhu poreza i tako dalje. Ali evo, nadam se da ako profesorica iz Hrvatskog gleda ovo, da će vam jednom dati diktat i da ćete morati na ovom pismu ga napisati. Što se tiče, naravno, što je to motiviralo Španjolsko osvajanje Americi, naravno to su prirodna bogatstva, a prvenstveno zlato. I na kraju, doista našli su jako puno zlata, pogotovo Španjolci, koje su onda oni i prevozili svojim brodovima u Španjolsku. Međutim, Španjolci nisu dobro iskoristili to zlato, naime oni su, umjesto da su ulagali u vlastitu proizvodnju, oni su zapravo kupovali stalno tuđe proizvode drugih država, Portugala, Francuske, Španjolske i tako dalje. I na kraju im se to obilo o glavu, i mi možemo nešto naučiti iz tog primjera. Kada dobijemo neki novac, najbolje ga je zapravo uložiti ili u štednju ili nešto, a ne ga ovako dosta nerazumno trošiti. S obzirom na otimačinu i na način na koji su Španjolci uzimali to zlato, nije ni čudo da je naši stari su izmislili izreku oteto prokleto. Kakve su to priče motivirale Španjolce? Pa brojne legende, na primjer legende o Eldoradu. Prema jednoj legendi Eldorado je bio čovjek, dakle jedan gospodar koji je svakodnevno svoju kožu obasipao prahom od zlata i navodno je plovio na čamcu usred nekog jezera na kojem je bacao na dno tog jezera, stavlja zlato kao nekakvu dar bogovima. A druga priča koja postoji Eldoradu kao gradu kompletnom od zlata, međutim niti je taj gospodar postojao, a niti je ikad otkriven, odnosno zapravo ne postoji taj grad. No što je zapravo ubilo civilizacije pred Kolumbovske Amerike? To naravno itekako su ratovi. Ovdje su vam prikazani španjolski konkvistadori. Konkvistadori je naziv za osvajače koji su u Novom svijetu osvajali teritorije za Španjolsko carstvo i ratovali sa Inkama i Aztekima. Ovdje gore vam je prikazan sukob Španjolaca koje je Hernán Cortés predvodio protiv Azteka, a ovdje na jugu je Francisco Pizarro koji se sukobio sa ovdje dolje, on se na jugu sukobio u Južnoj Americi sa Inkama i te konkvistadore predvodio Francisco Pizarro. No ono što je zapravo ubilo te civilizacije pred Kolumbovske Amerike jesu bolesti. I sad iskoristit ću ovaj trenutak da malo aktualiziram situaciju i kako se zapravo povijest ponavlja. Bolesti, znači, Evropljani, pogotovo Španjolci, oni su prenijeli na te civilizacije neke bolesti kao što su ospice, odnosno male boginje, modene kozice i tako dalje. Evo, koji su simptomi te bolesti, možete vidjeti, dakle, prilikom kašljanja imate nekakav ispljuvak, imate temperaturu, to se sjećate slabom alaksom i imate ovakve plikove po koži, kao što je ovdje prikazano. Znanstvenici smatraju da je od različitih bolesti, kao što su ospice, umrlo 80% stanovništva, dakle Azteka, Maja, Inka i tako dalje, odnosno 15 milijuna ljudi. Izgleda da ipak imamo neko pitanje. Evo, ali profesore, pa što su Španjolci u osvajanju Amerike slali bolesne vojnike? Pa to nema smisla. Naravno da nisu slali bolesne vojnike, ali o čemu je tu riječ? Ono što su zapravo ti španjolski osvajači bili su ti takozvani asimptomatski slučajevi. Što to znači? Asimptomatski, dakle, onaj koji nema simptome. Dakle, oni su u svom tijelu imali virus tih vodnih kozica, ospica i tako dalje, ali im je imunitet bio jak, bio im je jači od tog virusa i zato nisu imali simptome. Dok za razliku od Maja, Inka i Azteka koji se nikad s tom bolesti nisu suočili, i zato oni nisu imali imunitet, dok ta bolest u Europi postoji čak i od razdoblja prije Krista. Dakle, te civilizacije pred Kolumbovske Amerike nisu imali imunitet i zapravo u kontaktu s Evropljanima, a taj virus se prenosi zrakom, oni su jednostavno počeli masovno umirati. I isti je zapravo slučaj kao i sa koronavirusom. Dakle, istraživanja su pokazala da su zapravo oni koji nose virus u sebi, ali nemaju nikakve simptome, da su oni najopasniji za širenje tog virusa. Dakle, svatko od nas može biti asimptomatski prenositelj, stoga evo ja se pridružujem ovoj kampanji Ostani doma. Dakle, budite odgovorni, nemojte slušati mjerodavne ljude, dakle, koji su stručnjaci, znanstvenici koji se bave time i slušati njihove savjete kako bismo kroz ovaj teško razdoblje prošli što bezbolnije.
Vaš šesti zadatak bit će posljedice. Dakle, izvući ćete posljedice velikih geografskih otkrića, izdvojit ćete pozitivne i negativne posljedice, ali na sljedeći način. Prvo ćeš se zamisliti da čitaš ovaj tekst kao Europljanin 16. stoljeća, pa koje bi onda za tebe bile pozitivne, a koje negativne posljedice. Zatim se zamisli da ovaj tekst čitaš kao pripadnik Maja, Azteka ili Inka iz 16. stoljeća, koje bi za tebe bile pozitivne, a koje negativne posljedice. I zaključak, dakle kakav zaključak o posljedicama povijesnih događaja možeš izvući na ovom primjeru. I za zadnji zadatak vaš će biti analiza povijesnog izvora, radna bilježnica, stranica 92. Prema ovim pitanjima, dakle, tko je autor povijesnog izvora, imate dva različita povijesna izvora, a opisuju isti događaj. Dakle, tko je autor povijesnog izvora i koje podatke o autoru možemo saznati iz povijesnog izvora, što opisuje povijesni izvor, kako opisuje povijesni događaj, možeš li vjerovati tom autoru i na koji način ćeš to provjeriti i ono naše ključno pitanje, uvijek, u povijesti s kojom namjerom je autor napisao taj povijesni izvor. Posljedice ja ću malo reći kratko. Dakle, Atlantski ocean postaje nekako središte trgovinske razmjene. Ono što će iz Europe u Afriku ići jesu oružje, alkoholna pića i tako dalje. I Europljani su zapravo u suradnji sa tim razjedinjenim i međusobno uvijek sukobljenim afričkim plemenima nabavljali su robove. Dakle, potplate jedan narod, daju im oružje, daju im alkohol, oni poraze drugo pleme, njih porobe, i onda Europljani zapravo te robove stavljaju na brodove koje onda će biti besplatna radna snaga na plantažama ako Srednje i Južne Amerike. A u Europu naravno dolaze poljoprivredne kulture koje su do tada Europljani bile nepoznate, kao što su krompir, grah, duhan, purica, životinje i tako dalje. I za kraj, htio bih reći, nadam se stvarno da vam je ovo bilo zanimljivo, bit će ovakvih još predavanja. Ono za što možete iskoristiti ovaj trenutak, to je recimo porazgovarajte s svojim roditeljima, možda saznate neku zanimljivost iz njihovog života, za koju sad zbog manjka vremena niste imali prilike. Pomažite jedni drugima, dakle držite se i što je najvažnije, učite i dalje radite zadatke koje vam damo. Nadam se da vam nisu preteški, ako jesu slobodno se javite pa ćemo malo to smanjiti. I što možemo naučiti dakle iz ove situacije za život? Pa u životu često će vam život će vam često zalupiti vratima, i neka vrata će vam biti zatvorena, ali to vam samo znači da će se negdje drugdje na nekom drugom mjestu neka vrata i otvoriti, pa na vama je da kroz ta vrata uđete i vidite što vas čeka. Hvala na gledanju i slušanju, a mi se vidimo idući puta.